Tako da, evo, u Osijeku je 18 sati, u pizzeriji Štrosmajer, odnosno to je restoran Bischof, Strossmajerova 11, u 20 sati je utakmica jedna, pa vjerujem da ćemo do 19, 19.15 već krenuti put kućama ili tamo gdje će se gledati utakmica igra Hrvatska-Argentina, pa mnogi će to htjeti željeti pogledati u živo. Evo dakle, 18.6. danas, ponedjeljak, imamo sljedeći sat vremena rezervirano za jedno druženje i ja sam pripremio neke informacije za večeras. Dobro je pratiti svaki webinar, onaj koji ne može izravno pratiti, naravno za dva dana će biti na youtube -u i u našoj Skyway World grupi, Facebook grupi će biti objavljeno i tamo ćete moći isto preslušati snimak. I moram priznati da imamo evo poslije službenih ruskih webinara, naši za našu regiju su i najgledaniji webinari. Pa evo jedna pohvala za sve nas za čitavu našu organizaciju. Jako dobro poslujemo, dobro radimo evo sada već nešto više od dvije godine, svi skupa zajedno i postale smo jedna lijepa organizacija, jedan klub investitora, u biti mogli bi to nazvati kao poslovni anđeli, jer neki direktno investiraju u Skyway, neki putem crowd investing, kao što to i mi radimo putem Skyway kapitala. Skyway Capital kompanija osnovana u Engleskoj 2014. godine koja ima pravo prodavati ove dionice od Skywaya u biti će one postati prave dionice kada bude Skyway kompanija holding izašli van na svjetsku burzu. Ova poslovna mogućnost odnosno ovaj veliki projekt je nastao u mislima jednog izuzetnog ruskog znanstvenika, Anatolija Eduardovića Junickog, prije 40. godina i on je čita svoj život u svoje slobodno vrijeme posvetio ovome projektu i evo od 2014. godine je ovaj projekt počeo da zaživi podijeljeno je u 15 faza. U svakoj fazi je bilo potrebno uraditi nešto, a zadnja faza, krajnji cilj je pokretanje posla, odnosno izgradnja ovih transportnih dionica, izgradnja pametnih gradova i izlazak van na svjetsku burzu. Mi smo sada trenutno u 12. fazi, a po svemu sudeći ako sve bude po zamislima Junickog, moguće je već da sredinom 8. mjeseca, odnosno 4. 8. kad budemo u Minsku, bude najavljeno da će neki veći poslovni anđeli otkupiti preostale tri, znači 13, 14. i 15. fazu. Ovo nije službeni podatak, ali je najavljeno da je moguće. Zato ako slučajno to ne bude da me ne hvatate za riječ, Ovaj je rekao da će biti tako. Ali po svemu sudeći ide sve o, ta, takvim tokom. 75 milijuna dolara su te tri faze i to za nekog ozbiljnog investitora. Ako oslobodi svoju investiciju ili pretvori iz zlata u dolare, onda nije nikakav problem. A mi mali investitori koji radimo crowd investing funding... Uh, Nastavljamo prodavati ovu 12. fazu i još uvijek su vrlo atraktivne cijene ovih dionica koje će na burzi kotirati čim se završi 15. faza, idu pripreme na burzu i ja vjerujem već moguće sljedeće godine, 2019. da se pojavi sa cijenom od 1 dolara i kao što i znate ja uvijek znam reći da ne prodajete odmah prvi dan jer postoje mnogi pokazatelji, imamo dosta informacija, veliki svjetski fondovi, brokeri za svoje klijente su najavili kupovinu po 1 dolar kada kompanija izađe van na burzu i moguće da za mjesec, dva, tri ili za godinu dana bude tu puno puno više puta i dvostruko i možda u 10 puta više svašta se može dogoditi. Kad pogledamo samo jednu kompaniju Teslu koja je 2003. godine pokrenula i 7 godina im je trebalo da izađu na burzu, izašli su sa 17 dolara, a imali su jedan jedini električni automobil. Mi kad budemo izašli na burzu, mi ćemo imati na desetke izgrađenih trasa ciljanih projekata vrijednog najmanje 100 milijardi dolara. I izlazimo sa jednim dolarom. Danas je Tesla negdje preko 350 dolara jedna dionica, a, a onda možete misliti koliko će vrijediti Skyway. Ovdje koji ste se uključili nekoliko minuta ranije, neki su već bili tu prije pola sata, mogli ste vidjeti nekoliko, nekoliko vizualizacija i ja volim te vizualizacije staviti jer ovo je potpuno novi jedan program koji još nitko nije u svijetu vidio. Pardon. Dakle, e, morali su inženjeri u Skywayu dočarati na neki način kako će to izgledati. Jer samo neke slike mogu dati neku sliku ali o projektu, ali to nije to, ali kad se napravi tako jedan dio grada, e, vizualizacija kako će to sve izgledati, onda e, mi koji smo vizualni tip, ja sam čvrsto među njima, e, možemo zamisliti kako će se voziti. Još uvijek je to teško u potpunosti predočiti i nama koji držimo prezentacije, uvijek imamo jedan izazov kako na slikovit, na jednostavan način, a opet da damo neke informacije o tehničkim stvarima, jer kad ne kažemo o tehničkim, onda poslije predavanje dođu ljudi, pitaju. Kad kažemo malo previše, onda nam opet dođu i kažu, a ne treba toliko o tehničkim. Tako da uvijek moramo naći neku e, sredinu gdje će odgovarati publici da dobiju konkretne informacije ja ću se truditi večeras da vam dam jednu što jasniju sliku o ovome projektu sve, sve informacije koje se događaju ono što želim reći da izuzetno imam veliko povjerenje u Junickog Vidio sam koliko toga je odrađeno u protekle četiri godine i mnoge kompanije se mogu postidjeti, velike kompanije kojima je trebalo možda i 8 i 12 godina da bi došle do ovoga stadija. Zato je uvijek teško i vidjeti kada netko dođe jednom na informaciju, na infosastanak jednom godišnje ili jednom zavjeri u Facebook grupu i onda očekuje čuda, a nije pratio informacija. Jel? Ali to je uvijek tako, to najčešće budu oni koji su uložili neki mali iznos, pa se sada brinu za svojih 50 i 100 dolara, što će biti, pa zašto to već nije 400, jel? da oni to zamijene i da se riješe skyway ja mogu reći da ja po jedan dolar neću prodati ni jednu dionicu. Vjerujem da ću i u narednih 10, 20, 30 godina moja djeca pa možda i unuci imati ove dionice koje će dobivati dividendu. Zašto? Pa prvo, projekt je potpuno novost, jedna potpuno nova tehnologija. Jedna budućnost sada već postaje sadašnjost prometa. Milijarde ljudi će koristiti to svakodnevno. I ja svoji, svoju dionicu koji sam platio po 1 cent, a vrijedit će na samom startu 1 dolar ili 10 ili 50 ili 250 dolara mislim da nije, nije vrijedno toga da se proda jer ova kompanija će kako bude više projekata isplaćivati sve više i više dividendi. I uvijek kažemo ovo je jedan dugoročan projekt i vrlo profitabilan, siguran, sada je već rizik sveden na minimum jer oni koji su 2014. investirali, oni nisu vidjeli ni pravi ni katalog. Neke skice, tako neku prezentaciju napravljenu. Ja znam kad sam ja prije dvije godine krenio, nije bilo slike Unibajka, Unibusa i, i puno toga. Dakle, sve je bilo nacrtano, vizualizirano, a kao što ste i primjećivali koji ste duže sa nama, da svaka prezentacija uvijek se izbacuje u one vizualne slike, stavljaju se prave slike, a ono što danas možemo vidjeti, kompanija je sa novcem koji je dobila prodajom, odnosno pretprodajom ovih dionica izgradila je jedan ekotehnopark u Marini Gorka blizini Minska, 65 km, gdje ćemo mi sada 4.8. provesti jedan čitav dan i opet uživo sve vidjeti. Što se tamo može vidjeti? Unibike, vozilo za dvije osobe, možemo vidjeti dva unibusa, jedan sa 12, jedan sa 48 mjesta, unitrak, to je vozilo za prijevoz tereta, Unicar sa 18 sjedećih mjesta, zamjena za gradski prijevoz, postojeći. I od poslije 29. koji budu išli tamo, vidjet će i Unibus koji će juriti do 500 km na sat. Osim toga, izgrađene su zgrade, jedan muzej i stanica i jedna ve, druga zgrada veća sa nakat koja je za primanje delegacija. I tu je preko 150 delegacija iz raznih zemalja širom svijeta posjetila i junicki ili njegovi suradnici su im prezentirali ovaj projekt. Četiri trase, od kojih je jedna 1,2 km dugačka, ta će se širiti još 40 km po potrebi i tu će se sada testirati od 9. mjeseca i taj Unibus do 500 km na sat. Kompanija je bila na 15 svjetskih sajmova, prikazala se i to na ne malim sajmovima, jednom na Inotransu u Berlinu, pa u Minsku, pa u Moskvi, pa Indonezija, Indija, sada zadnje Dubai, gdje su potrošili nekoliko miliona dolara za taj sajam. To znači da kompanija ima ozbiljne namjere traži investitore u ciljane projekte koje će financirati određene rute i možemo reći da je preko 120 ciljanih projekata ili u potpisu ili potpisano. Imamo pripreme za izgradnju i projektirano preko 50 projekata. A možete zamisliti sigurno ima među nama i projektanata kada se projektira samo jedna kuća koliko je to potrebno. A ovo su projekti koje su dionice 20 30 120 km koje gdje treba obići sve te terene, napraviti geodetske pripreme i smiješno je kada dođe neko i, i evo sad su potpisali ciljani projekt i kaže kako još nije izgrađeno. Mislim to toliko e, malo informirana ta osoba da ne može zamisliti. Ona može zamisliti svoje dvorište, ali ne može ulicu zamisliti. Znači za jednu kuću je potrebno nekoliko, možda dva, tri mjeseca dok se sve to pripremi, isprojektira, dobiju se građanske dozvole ako je to sve u redu a ne za jednu ulicu ili za jedan grad. <gled> Skyway je jedan ogroman projekat i e, svi ti ciljani projekti iziskuje izuzetno puno vremena, preko 400 ljudi je zaposleno sada u Minsku, ima nešto u proizvodnji, neki su u e, parku, to je posebna kompanija u holdingu i naravno u e, uredu, koji su isto sada proširili tvornica je proširena skladište je prošireno dakle stalno svaki dan se proširuju zapošljavaju nove ljude nove stručnjake znanstvenike projektante inženjere koji rade na ovome projektu dakle treba malo zamisliti koliko je to sve veliko ako se sjetimo one priče jedne žabe koja je upala u bunar i ona je mislila da je to čitavo njezino carstvo, čitav svijet i kad su došle one žabe koje su bile vane pa su im kreketale ajde izađi van da vidiš šta je tu. A ona je rekla ne ja neću onda ćete vi ući i vi ćete zauzeti ne vjerujem ja da ima nešto vani. Znači otprilike bi tako to rekao. Znači treba imati jednu moć za mišljenja i vidjeti kakav je to veliki projekt. Meni je drago da imamo tako pozitivnu ekipu u Skywayu da 99,99% ,99 ljudi vjeruje i vidi kako je to dugoročno i veliko. A junicki nam obećava za 5, 10, 20 godina pa i oni koji su kupili male pakete će imati izuzetno veliko. Naravno da može se jedan dio dionica i prodati i na početku ali sačekajte barem 50 dolara da bude i vjerujte mi nećete dugo čekati. <gled> iz 200 zemalja, iz 200 zemalja je investirano u ovaj projekt. U 2017. godini su dobili zlatnu kočiju koja im je treća zlatna kočija. A vrlo interesantno, danas sam pročitao podatak, te godine su podijelili samo dvije zlatne kočije. Jedno je dobio Skyway i jednu je dobio predsjednik Češke. Interesantno. Taj link ću kasnije postaviti u grupu, pa ćete moći vidjeti, ima, ima to sve baš i napisano. Normalno da sve što je novo, u početku ljudi imaju strah i to je normalno. Kada je prvi automobil došao u Varaždin, negdje 1800 i ne znam koje, onda e, pisale su novine da su ljudi bježali na drvo jer je došla vražija kočija, jer nije bilo konja da to pokreće, išlo je samo i bježali su od toga. A danas već skoro svaka obitelj ima auto, pa ne jedan, nego dva i tri, jer sada ako je četvršna obitelj, svako mora na svoju stranu ići i to je postalo normalno. Prije 15-20 godina smo počeli koristiti mobitele, i onda smo čuli da u Japanu su već napravili, ali to kod nas neće doći u sljedećih 20 godina, da se ljudi mogu vidjeti ili onim naučno fantastičnim filmovima jednu drugome su mogli komunicirati. To je sve bilo naučna fantastika, a to je sve bilo prije 15-20 godina, znači ne tako davno, a danas svako dijete u vrtiću ima mobitel, a oni koji idu u školu imaju po dva, tri, imaju tablet, Kompjuter, jel? tako da mnoge stvari e, trenutno koje ne možemo vidjeti kada su došli bankovne kartice ljudi su se bojali, nisu koristili pa kako to danas na zapadu rijetko kad vidite nekoga da se koristi cashom. bojali su se naručiti iz kineskih online trgovina a danas to radimo svaki dan sada je na redu bitcoin crowdfunding i mnoge druge stvari koje e, dolaze znači e, no, nove stvari nova vrsta financiranja a evo i u Hrvatskoj je počelo biti evo ja sam nedavno e, sponzorirao jednu e, grupu dva momka u Splitu koji su počeli koji će početi e, proizvodnju piva imat će više okusa i možete već sa 25 dolara im uplatiti da im pomognete, a zavisi koji paket uzmete, oni će vam on za poslati neke poklone, piva i tako dalje. Znači, 14.000 dolara im je potrebno za to, nisam sad ni gledao nekoliko dana, možda su već momci i e, isfinancirali svoju crowdfunding, e, e, svoj, svoj projekt, i možda, možda već idu u pripremu za proizvodnju piva. Dakle, to je normalna vrsta investicije. E, legalno je u svakoj zemlji koja dozvoljava da se na taj način financira. U europskim zemljama je to uglavnom dozvoljeno, dok recimo u SAD-u nije, oni moraju imati jednu svoju firmu u Americi pa onda preko toga mogu. Zato Skyway nije ni dozvolio da se investicije rade iz SAD-a jer ne želi imati problema sa tamošnjim zakonima. Međutim, kada kompanija bude izašla van na svjetsku burzu, onda će svaki investitor bilo gdje u svijetu preko svojih brokera moći kupiti dionice. I ja vjerujem, jer ima naznaka da će po nekoliko stotina milijuna dolara kupovati ljudi, pogotovo na samom startu. Jer kad jedna kompanija izađe na svjetsku burzu, da li je to London ili New York ili Tokio, mi ćemo izaći na Tokijsku i na Londonsku burzu, onda pokazuje svoju snagu i veličinu i sigurnost. I kad neko ima 100 milijuna, stavi pa mu ode na 200, na, na, da, znači sad dolar ode na 2, izvadi 100 milijuna, vrati nazad u svoj sef, a sa oni 100 milijuna se igra. A sad mi koji nemamo, mi ćemo se igrati sa nekoliko stotina ili sa tisuća. Još uvijek me sinusi oče, nije alergija, sutra idem dalje kod doktora rješavati to, pa će biti i lakše. Uglavnom, tim koji razvija transportni sustav, takozvanu string tehnologiju, sjedište u Minsku, oni su već puno toga napravili, kupci su iz Australije, Indije, Indonezije, Emirata, Turska, bit će puno europskih zemalja, sigurno ste već čuli da Švicarska potpisuje 4.8. svečani potpis jednog turističkog projekta i potpisuje Argentina jedan potpis daje na teretni program. I do kraja godine namjeravaju potpisati, ima već u pripremi, desetak ciljanih projekata. Gospodin Junicki će dati informaciju kada on bude odlučio da je sigurna i da može podijeliti sa ostatkom svijeta. I ja vjerujem da će dati samo one informacije gdje je gradnja već započela, gdje se ne može vratiti nazad, jer ima i loši stvari u biznisu, u svijetu, jer svjetski lobby je dosta jak, prejak. Za tako nove kompanije i moramo se boriti na nemilosodnom tržištu, a ne želimo više ciljanih projekata izgubiti jer dva su propala zahvaljujući tome što smo prerano davali informacije. Tako da Sky, Skyway i Uniske će davati informacije točno toliko koliko je potrebno. Ali kako napreduje projekt mi vidimo da to ide prema dalje. Ako pogledamo u svijetu, mi rješavamo jedan problem prometa koji do sada nitko nije rješio. Jedno od najboljih rješenja, ali i jedno od najskupljih, jeste metro. Tako da se grade tuneli na 10, 20, 30, ne znam koliko metara dubine i to treba iskopati, zaštititi od vode, od prop... Da ne propadne, jel? znači, izuzetno skupo dođe od 60 do 80 milijuna dolara kilometar, ali to je druga razina. I ljudi se nisu dosjetili podići razinu u zrak. E, gospodin Junicki je ovaj problem prijevoza i problem sigurnosti riješio na taj način da je podigao na višu razinu i cijena izgradnje je od 8 pa negdje i do 20 puta jeftinija u odnosu na klasičan prijevoz. Danas mnoge zemlje imaju infrastrukturu cestovna, željeznička i cestovna se uvijek radi, dorađuje, ali željeznički promet, pogotovo klasična željeznica, je već toliko zastarjela tehnologija da rijetko ko to obnavlja. Pa se ide na ovu skupu magnetnu brzu, ali oni su isto tako jako skupi. Međutim, svi oni zagađuju još uvijek okolinu i magnetna zagađuje jer troši izuzetno puno struje da treba nekoliko termoelektrana da e, proizvede dovoljno struje ili jedna nuklearka. A Skyway e, troši toliko malo energije da sam projekt sam sebi može proizvesti dovoljno električne energije sa jednom običnom vjetroelektranom i sa solarnom elektranom postavljenim na stupove. Gospodin Junicki je toliko toga napravio za 40 godina. Ovi 140 patenata od čega je vlasnik je mnoge ugradio i mnoge ugrađuje i gotovo svaki 10-15 dana uhvati vremena da jedan intervju i pojavi se neki novi video opet sa nekim novim stvarima, novim idejama koje oni ubacuju. Još 2001. godine su radili testiranje u okolici Moskve, pa u Sankt Petersburgu, u zračnim tunelima. Mnoge nagrade je primio, da bi 2014. bilo odlučeno u Bjelorusiji početi izgraditi znači tvornicu i ovaj ekopark i svaka investicija naša koja ulazi dakle ide u tu izgradnju. On je dao jednu mogućnost malim investitorima ima i velikih investitora, znamo to i do 25 milijuna dolara, ali sa malim investitorima, evo sada, ima negdje oko 250 tisuća, a vidjeli ste onu tortu, Kristijan je prošli put pokazao, cilj je da Skyway ima milijun investitora u čitavom svijetu, i taj cilj je postavljen, ja vjerujem da će iduća godina biti jedan milijun investitora, jer e, samo Skyway Capital će sljedeće godine se zvati Ecoplanet Planet e, fundacija i e, radit će znači crowd investing. I na taj način, e, evo već u četvrtog osmog će se predstaviti novi paketi. Sljedećih 30 ili više godina će SkyWay Capital, odnosno Eko e, postojati u obliku da sa malim investitorima skuplja novac i bit će kombinacija tokena i ciljanih projekata tako da će svi investitori u svijetu moći investirati u određene projekte a novac će biti likvidan i ako budu htjeli prodati onda će moći prodati na burzi svoje dionice a ako ne onda će profitirati od određenih ciljanih projekata. Dakle ova vrsta crowdfunding investicije je sve više i više popularna, a mi investiramo u čistu tehnologiju, novu tehnologiju, jedan ekološki razvoj pametnih gradova i izgradnju nove i rješavanje problema kod postojećih infrastruktura, jer kao što Junicki uvijek kaže, mi ne želimo porušiti sadašnji sistem, nego želimo dati rješenje postojećim problemima. Ako imamo iz jednog dijela grada u drugi dio grada ili jedna ulica ili više veliki problem začepljenosti, mi to možemo rasteretiti. Dakle, uz jednu jeftinu, povoljnu, a modernu, i samo održivu infrastrukturu koja će ići potpuno autonomno, dakle bez vozača gradski promet, možemo riješiti i ono što je najvažnije sigurnost. Znači osim prometnih gužvi rješavamo sigurnost putnika jer ovdje se neće, ne postoji mogućnost da se sudare dva vozila ili da udari pješaka. Znači, to je jedno fantastično rješenje. Gledali smo i u futurističkim filmovima da se takve stvari događaju. I evo, to je sada došlo. Kako su došli mobiteli, kako su nekada automobili, pa kompjuteri, sada dolazi nova era prometovanja. Zašto? Pa sve više ljudi više i više želi putovati kada pogledamo samo turizam koliko cvjeta dakle prije su ljudi otputovali na more tu kod nas i to je bilo sve a danas više ne, ne želi svaki putovati u split ili u opatiju ili u rovinj ili na crnogorsko primjera nego već ide u grčku pa tursku pa na maldive pa hoće biti u singapuru pa hoće u južnu ameriku i tako dalje znači sve više i više ljudi želi putovati a mi možemo pružiti dakle i za turizam povećati i naravno za sva službena putovanja posjete rođacima ići na posao svakodnevno dakle imat ćemo dionicu koju će koristiti projekt koji će koristiti milijarde ljudi svakodnevno i više puta kad pogledate samo vaše dijete kad ide u školu najčešće tjedno to bude pa između 7 odnosno 10 tamo i nazad a se vozi pa do 15 20 puta jer uvijek ima još nešto vanredno neki trening ili dodatne sate dakle samo djeca putuju 12 do 15 puta tjedno ako idu u školu a ako je to gradski prijevoz onda je to naravno puno i više postojeća tehnologija današnjih vlakova je zastarjela, znači nemamo više ti veliki kotača. Unitski je smislio jedan odličan kotač koji je ujedno i elektromotor i na taj način troši najmanje moguće energiju. Ekvivalent je 3,5 decilitara benzina ili dizela na 100 km pri brzini od 150 sa tri putnika. Dakle nemjerljivo sa bilo kojim drugim drugim vrstom prijevoza. Aerodinamika je svedena na minimum, dakle vozilo koje se kreće na tlu nikada ne može postići aerodinamiku od vozi, kao što vozilo ima na u zraku. Jer ova vozila skoro pa lete u zraku, ono što smo znali govoriti ni na nebu ni na zemlji. Više kategorija, ja se jako radujem, jer junitski prosječno dva vozila godišnje predstavi i proizvede. Dakle, high speed za najveće brzine, evo imat ćemo već prvi u Berlinu na drugom inotransajmu. Na prošlom sajmu su imali jedan mali štand, a bio je najposjećeniji i bila je najveća gužva. Samo ujutro, dok smo bili tamo do nekih 1030 11 smo mogli vidjeti, pa je nastala gužva, rekli smo otićemo, običemo ostatak, pa ćemo se vratiti. Vraćali smo se, mislim, tri ili četiri puta i više se nismo mogli ni približiti štandu. Tako je SkyVe bio najposjećeniji štand na Inotransu, a sada kada budu imali veći štand, mogu misliti šta će svako će vidjeti jer imaju stvarno inovaciju. Za gradski prijevoz rekli smo unibusevi, sa 12, 48, sa 18, sa 308, pa čak do 168 putnika. Radius kretanja je 250 km, znači gradovi koji su blizu, to se može povezati. Ako pogledamo Beograd, Novi Sad, to bez problema se može povezati. U Sloveniji Maribor, Ljubljana, Kopar, kompletna država se može povezati onda junibus odnosno juni bajkovi koje možete sami voziti odnosno vi sjedate u njega automatski se ukuca destinacija idu isto 150 na sat ako poželite stati u restoran u toalet u shopping, ukucate da želite u tom i tom restoranu dakle bit će kao jedna navigacija bit će vam izbor mogućnosti da potrošite i novce, da se razonudite, da se odmorite, dakle trase će tako biti izgrađene i sve će se više mreža širiti i povezivati Europu sa Azijom, dakle praktički ćete sa jednim juni bajkom moći otići u Mosku ili u Vladivostok, a ne morate razmišljati o automobilu. Teretni program ima trenutno 16 izvedenica za rasoti teret za europalete, za plinovito, tekuće, dakle, unitski na sve mislio i to će isto sve više i više biti popularno. Dakle, u projektima vjetro i solarne elektrane će proizvoditi električnu energiju i na tom pogonu će se voziti ova vozila. Bilo gdje se može izgraditi, dakle, cestovni prijevoz ili željeznički u ovom slučaju bi bio izuzetno skup, dugo godina bi se to radilo i ne bi bilo isplativo. A ove dionice kad se izgrade imaju vijek trajanja uz normalno državanje minimum 50 godina, ali može biti, ne može se to teško sada reći, ali do 100 godina. Dok jedna tramvajska pruga već nakon 15-20 godina se mora generalno sređivati. Stanice će biti moderne, opremljene sa raznim prilazima, gdje će ljudi svakodnevno više puta moći. I ono što je najinteresantnije, ako čitamo ovako po svjetskim medijima, koji su već počeli pričati o Skywayu, svi se čude kako je moguće da budu cijene vožnje izuzetno niske. Bićemo konkurencija i željezničkom prometu, i u gradskom prometu, autobusnim linijama, tramvajima. Samo jedan, jedan sat vožnje tramvaja u Osijeku je 12 kuna, to je 1,8 eura. U Beću je 7 eura dnevna karta za metro, a ovdje će u Jekaterimburgu rađen je projekt i bit će 30 euro centi dnevna karta. Sad pokušajte to usporediti. Zašto? Pa zato što se neće trošiti na milijune tona nafte, na ne znam kakvu infrastrukturu. Ovo je toliko jeftino za održavanje, ide na struju i ljudi će htjeti koristiti jer će se jeftino i udobno i lijepo voziti jer ima panoramski krov, a ljudi vole promatrati. Dakle, čista suprotnost jednom metrou gdje se samo osjeti onaj miris rabljenoga ulja. Ja to osjetim u metro uvijek i bude baš onako zagušljivo. Teretni program se od tvornice do proizvođača, od rudnika, evo sad u Argentini će biti rudnik litija, koji će prevoziti litij do prerađivačke tvornice, a znamo da liti služi za proizvodnju svih današnjih baterija, akumulatora, i Kina ih toliko treba da jednostavna proizvodnja ne može dostići dovoljno proizvodnja litijuma za potrebe ovih tvornica. <tose> <tose> dakle, isto kao i gradski prijevoz i teretni na veliku udaljenost, do 10.000 km se može programirati i blockchain tehnologijom se daje informacija o ovim vozilima. U ovim šinama su sakrivene ka, sakriveni optički kablovi preko kojih se dobiva informacija za vožnju. Programi koji se rade u Južnoj Americi, ovi projekti, nam pokazuju kako iz unutrašnjosti Južne Amerike možemo za nekoliko sati prevesti robu i sve putnike u odnosu na postojeću infrastrukturu gdje znamo da su te ceste sablasne i najupasnije sa malim kamiončićima se to prevozi i naravno da velika količina robe koji se proizvode sirovine dok dođu na istočnu obalu Južne Amerike pa se prevoze kasnije u Sjevernu Ameriku pa Europu, Aziju da postaje jako skupo. I na taj način će to olakšati i ubrzati. <gled> Razne varijacije vozila, unibajka, unibusa ili unispida koji svi jedva čekamo i to vidjeti. Kako će sad nastati prvo vozilo, kasnije će izbacivati modele, već za sljedeću godinu se najavljuju 2-3 modela i to ćemo isto uvijek, svake godine će uvijek biti interesantno otići na sajam ili u Ekotehno park i to tko se može priuštiti, evo na sreću imamo nas 30-35 koji ćemo ići u Tehno park. Oni očekuju do 6000 ljudi. juniski je razmišljao kako riješiti problem zatrpanosti luka gdje određeni prekocijanski tanker tankeri brodovi čekaju i do mjesec dana i on je smislio da se izgradi jedan, uh, jedan prilaz tim brodovima i napravio je vozilo koje može prevoziti one velike kontejnere taj svjetski standard kontejnera i Izračunato je da je jedan veliki brod 17 sati je potrebno za istovar, a vjerojatno slično i za utovar. Dakle za 2-3 dana brod može napustiti luku i ide dalje, a neće ostati mjesec, pa možda i dva mjeseca. I svaki dan u luci se posebno plaća i to je jedan razlog više zašto će pojeftiniti određeni transport. <gled> Što se tiče cijene koštanja skyway klasične željeznice, kamionskog prometa, metroa ili brze pruge, one magnetne. Možete vidjeti usporedbu. Ekologija ide isto u korist Cijena održavanja, već sam pričao, da ne ponavljam. I naravno što se tiče sigurnosti, isto smo daleko najpovoljniji. Berlinski sajan smo pričali. Bio je senzacija, Svakome preporučujem, ako je moguće, 18. do 20.9. Jedan dan je dovoljno obići sve na sajmu, nije potrebno ostati 2-3 dana, ali u gradu Berlinu možete ostati malo obići, Berlin je prekrasan veliki grad, pun zelenila, parkova i širokih ulica, vrlo sličan Minsku kad se pogleda, samo što izgleda puno stariji, jer je ipak malo drugačije rađan. 9. do 11. aprila travnja je u Dubaju bio, to je bio zadnji sajam na kojem su bili prisutni i zahvaljujući tom sajmu i 160 zemalja su ljudi imali prilike upoznati Skyway tehnologiju, osobno od drugog čovjeka kompanije Viktora Baborina, koji ima urede u Indiji i Indoneziji i koordinira sa tamošnjim investitorima i sa vladama i naravno sa ministarstvom. Tu smo zahvaljujući dobili investitora koji je kupio 11. fazu i tako smo preletili u 12. fazu. Neko je, će žaliti, neko je htio još kupiti iz 11. faze, ali šta je tu je, život, projekt ide dalje i uskoro će i 15. faza, uskoro će i burza. Tko je kupio dionice po ovoj cijeni kupit će. Još u 12. fazi imamo nešto, pa evo isplati se i sada kupovati. Evo to je taj Eko park. Puno dronova će biti koji će nam snimati park dok budemo tamo i pokazivati, demonstrirati. Ja čekam da vidim i onaj dron koji može jednu tonu prevesti. Nijedna slika još nije objavljena, dakle vrlo strogo čuvana tajna, isto kao i ovog novog Unibusa koji će moći prelaziti 500 km na sat. I nemojte puno informacije do 4.8. ni očekivati od Skyway-a, jer naravno da žele tamo udarne informacije dati i kada budemo posjetili i drugi dan na seminaru dobit ćemo puno, puno toga bit će nam interesantno. Već i prošli EcoFest je bio izuzetan, jer smo mogli svu ovu tehnologiju vidjeti uživo u živo, pravi, u prava, prava vozila, na pravoj trasi, dakle sve je izgrađeno, jedan naprema jedan, i ovo su prototipovi koji se mogu kasnije u tvornici proiz, proizvesti, i kasnije u veliko serijskoj proizvodnji. Sva vozila su bila lijepo opremljena, uređena i baš se vidi da se mislilo na svaki detalj. Vrlo visoka tehnologija, apsolutno novi materijali, nove stvari i to zabrinjava konkurenciju, izuzetno i zabrinjava jer Skyway ulazi na mala vrata, a i oni znaju da će Skyway napraviti nešto veliko, nešto fenomenalno, jer nitko se nije sjetio da ima tako jedno moderno futurističko vozilo kao što je Unibike, da se može voziti po gradu, međugradski, da uživaju, a ne moraju razmišljati ili imaju dobre gume, ili imaju magle, ili su prekardašili brzinu pa će i policija, policajac zaustaviti, dakle takih problema nema, ako treba spavati ili slati nekome poruku, to mogu raditi Ako žele stati, stisnu dugme i na prvoj stanici. Dakle, vrlo, vrlo zabavno će biti voziti se i uživati u tim vožnjama. Jedno od najljepših vozila, Unicar, koji ima 18 sjedećih mjesta, ono će biti moguće povezivati više i povezati ih ne znam koliko metara, možda i 50, možda i 100 metara, dakle napraviti pravi mali jedan vlakić i na taj način normalno oni 25.000 putnika prevesti u sat vremena na jednoj trasi, što Junicki govori, će biti sasvim normalna pojava. Neki projekti se, rekao sam, već pripremaju, neki su isprojektirani, kao ovaj projekt u Budimpešti, za prijevoz sa juni busevima. Dakle, na obali Dunava ćete se moći voziti, uživati, ili turistički, ili ići na posao. Znamo da, ko je bio u Budimpešti, da na obali Dunava i na jednoj i na drugoj strani postoji cesta izgrađena za automobilski, odnosno cestovni promet i ovo će biti jedna dopuna za smanjenje gužve, a ja vjerujem da će mnogi se rado vozati sa ovime svaki dan. <coughs> Neki projekti o veći možemo spomenuti u Australiji, gdje se planira izgraditi 40.000 km Skyway dionica, to je ozbiljan projekt, 57 milijardi australijskih dolara, i tamo je Rod Hook koji je zadužen za Skyway Australiju, on je direktor, za sestrinsku firmu i da ponovim postoji sestrinska firma možete to i na internetu vidjeti izrael kanada indonezija indija i australija evo tako da će tu još biti i dalje i novih stvari a ministar transporta indije u posjet minsku pa konzul odnosno ambasador indije u posjet uredu kod Junickog. Tu su građevinski radovi, znači pripremljeni. Ranči Hazari Bag, 926 milijuna dolara. Tri godine bi trebalo biti trasa kompletna završena i normalno proizvodnja i dijelova i unibuseva će biti baš u Indiji. Pametni gradovi su jedan projekt Junickog koji je Sada postao veliki hit u svijetu, tako da Indija, Južna Koreja, Kina je počela razmišljati i naravno Ujedinjene Arabske Emirate. Dakle, jedan grad koji je potpuno zelen, ne zagađuje okolinu, gdje će ljudi živjeti, a ići će raditi u određena radna mjesta, u tvornice koje će biti izvan tog grada. Dakle, neće biti ovdje ništa zagađeno. Junitski je predstavio svoj plan. Skyway je jedna od pet kompanija koja može takve gradove izgrađivati. I znamo da izgledaju fenomenalno. Svako želi danas živjeti u prirodi. Želi imati sam, evo vidite, solarne elektrane na krovu kuće. To će biti normalno. Možda koja manja vjetroelektrana koja nije bučna već i za to Skyway ima pripremljene projekt za 1 kW koji će raditi danonočno i praktički će biti pasivna kuća i to je isto dio jednog projekta. Kompletne studije su napravljene, cijena, izgradnje, sve, sve ovoga projekta. Zašto u Indiji? Pa kad pogledate na stranicu vlade Indije, vidjet ćete da 90 pametnih gradova želi izgraditi i tu 500 milijuna ljudi staviti. Ako podijelimo na pet kompanija, Skywebi bi mogao dobiti 18 gradova, a ti gradovi više milijunski izračunajte koliko bi dionica mogla vrijediti kad bi Skyweb napravio 10 ili 18 takvih gradova. Osim toga, Indija ima vrlo lošu infrastrukturu, jednu od najgorih na svijetu, a jednu od najvećih zemalja, jedna od najmnogoljudnijih, odmah i za Kine. 1,3 milijuna ljudi, nema, ka, nema kako putovati i zato 4,5 milijuna kilometara raznih cesta puteva treba izgraditi u Indiji. U Abu Dhabiju smo ušli, projekat je gotov, isfinanciran, pripreme za izgradnju su tu, dakle, Rekli smo, ako radovi počnu, odnosno bude se moglo nešto slikati, sješćemo u avion, za sada, dok ne bude Skyway-a, odletit ćemo Dubaj Abu Dhabi, malo poslikati, snimiti i onda ćemo imati šta za pokazati s prve ruke. Ja vjerujem da ćemo i početkom iduće godine već imati što slikati. Ono što valja reći ovdje, je da Skyway jedini ima rješenje povezivanja tih zgrada, a ostali, ostale kompanije jednostavno nemaju tu tehnologiju, nisu ni razmišljali i ljudi koji žive u tim stanovima ili koji će živjeti moraju se snaći kako će doći. Najčešće su to ovaj, čamci, a nerijetko se rade i neki skupi mostovi a najskuplje kod tornja Buri Al Arab. Možete vidjeti da ima jedan prokopani tunel, ali samo noćenje u tom hotelu košta 20.000 dolara, pa onda im nije problem u održavanju te infrastrukture. Jedan od projekata koji bi trebao saživjeti zbog promjene tamošnjih vlasti u gradu Daramšali, je projekt malo kasni, ali ja vjerujem da će se dogovoriti. 30 milijuna dolara, 42 juni busa i povezivat će Kangra aerodrom sa rezidencijom Dalai Lame. Znamo da milijun i pol ljudi njega posjeti godišnje, turista i ovo će im biti odlično znači za nekoliko minuta doći od aerodroma do, i do grada i do rezidencije Dalai Lame. Uskoro ćemo dobiti informacije vjerojatno u tih 10 projekata što se sada pregovara. Će biti Brazil, Urugvaj, to znamo. Na Filipinima već ima, u Slovačkoj ima, Mađarskoj 3, Poljskoj, Estoniji znamo glavni grad Tallinn, Kazahstanu 3 projekta, Italija 2 projekta, Njemačka 1 projekt, Švicarska će sada potpisati San Marino Isto su bili dva po delegacija, čekamo potpis ugovora. Tursko imamo potpisan ugovor, Argentina će sada potpisati prvi ciljani projekt za teretni program. I ono što nas raduje da je Rusija jako dobro prihvatila i samo ćete se iznenaditi koliko će ciljani projekata biti u Rusiji od Jekaterinburga, pa do ostalih svih e, gradova i na kraju to će biti i povezivanje tih gradova sa brzom prugu. E, mislim da će Rusija puno uložiti u ovu tehnologiju. <klično> Vidjet ćemo sada u 4.8. što će nam junitski otkriti, koje ciljane projekte, pa ćemo imati to isto onda javno. U SkyWay-u vi sada možete uzeti nekoliko paketa. Svako se može besplatno registrirati. Imate na 22 jezika prevedenu web stranicu. Ovi dane ćemo početi pregovore za slovenski jezik. Razgovarao sam sa prevodiocem profesionalnim koji će to odraditi. I tako ćemo lakše dolaziti do informacija. Ako uzmemo jedan Inotrans paket koji košta 1000 dolara dobit ćemo 45.000 dionica. Svi paketi ako ste novi član i ako u roku 7 dana nakon registracije kupite prvi paket, dat će vam se 10% dodatnih dionica. Znači za Inotrans ćete dobiti još 4500 dionica. Ako paket Inotrans kupite u roku 30 dana drugi puta, dobit ćete 55.000 dionica, a treći ili više puta 65.000 dionica. Paket Brzi Start nudi za 2 mjeseca po 300 dolara 21.000 dionica. Ako ćete platiti obje rate u roku 24 sata, dobit ćete dodatnih 6.000 dionica, ukupno 27.000 dionica. Kid, odnosno studentski paket, to su dječji paketi koje mi ne možemo kupiti, ali ako upišemo u svoj back office neko dijete, da li naše, da li unuka ili, od, ili smo stričevi ujaci, onda možemo nakon prihvaćanja, odnosno verifikacije njihovih podataka, to potraje dan, dva, tri, Možemo kupiti jedan od ta dva paketa. Mjesečno se plaća 65 dolara gdje ćemo dobiti 26325 dionica, ali na 9 mjeseci, znači 9 mjesečnih rata, ili 150 dolara mjesečno na 9 rata 67.500 dionica. Moja sestra je kupila jedan paket i onda kad sam rekao da je otplatila, ona se iznenadila. Pa ja sam mislila da ću morati plaćati te rate do izlaska van na burzu. Evo, imaju ima i ugodnih iznenađenja. Dakle, ove rate su na 2, 9, odnosno 9 mjeseci. Imamo premium pakete. Jednokratno 50.000 dolara, 3,5 milijuna dionica, 25.000 dolara, 10.000 dolara 650.000 i 5.000 dolara 300.000 dionica. Ako želite ove pakete, možete platiti na mjesečnu ratu. Ide isto na 10 rata, mounts, znači 10. 5.000 dolara 3.250.000, znači mjesečno. 2.500.000 mjesečno 1.550.000 dolara. 1000 dolara mjesečno je 600.000 i 500 dolara mjesečno 275.000 dionica. Oni malo prizemljeni paketi, imamo ih biznis 200 dolara mjesečno na 10 mjeseci, dobijemo 86.000 dionica, ako se odlučimo prve dvije rate platiti duplo, dobit ćemo dodatnih 10.000 dionica. Inače, nekada su bili paketi da upišemo dvije nove osobe i onda ćemo dobiti te dionice. To je dosta zbunjivalo ljude, pa su se odlučili da maknu te pakete, ja se slažem. Steady paket, 100 dolara mjesečno na 10 mjeseci, 40.000 dionica. Ako ste platili prvom mjesecu 200 dolara, dobit ćete 5.000 gratis. Senior je 50 dolara mjesečno, 10 mjeseci, 17.500. Ako ste platili 100 dolara prvi mjesec, 2.500 gratis. I najmanji paket mjesečno je start, 25 dolara, gdje ćete dobiti 7.750 dionica, a za prve dvije rate dodatni 750. Evo sa tim paketom, sačekate nek bude 2-3 dolara i riješite si pitanje vozila, odnosno jedan novi automobil si možete samo sa tim, tom investicijom kupiti, ja vjerujem već za dvije, tri godine bez ikakvih problema, a možda i ranije. <gled> za one suradnike koji su nekome preporučili, oni će dobiti specijalni bonus od firme i sa tim bonusom mogu kupiti ove bonus pakete. A naravno, ako ne žele kupiti pakete, mogu se povući novac van na svoj bankovni račun ili Bitcoin račun. Za 1800 dolara dobije se 108.000 dionica, za 1000 dolara jednokratnih 55.000, 400 dolara 17.200 i za 250 dolara 10.000 dionica. Dakle, isključivo sa bonus računa koje dobivate zahvaljujući osobnim preporukama i preporukama iz vaše dubine. Konačno iz tablice možemo izabrati već pakete od 15 dolara, 30, 50, 130 do 150 tisuća dolara je najveći paket. A dionice dobivamo za 15 dolara 255, za 30, 69 i vidite da je tu diskont dosta mali, pa je moja preporuka tu negdje od 2-3 dolara se isplati ali uvijek imamo tamo u onim promocijskim paketima bolje uvjete, pa treba izračunati koji vama uvjeti više odgovaraju. Da li vam odgovara uzeti na rate ili platiti jednokratno, pa onda možda je bolje čak i iz tablice. Kompanija će izaći na londonsku i na tokijsku burzu sa jednim dolarom i mi to sa nestrpljenjem. Čekamo, ili sa strpljenjem, jer imat ćemo onih koji budu htjeli raditi i preporučiti dalje investirati, dakle uvijek će biti mogućnost. I ono što je jako bitno, imamo i za sebe jednu pravu, ozbiljnu kompaniju, evo koja je već četiri godine veoma uspješno radi, ali na žalost sadašnjih investitora preko 95% osnivačkog kapitala dionice je prodano. Dakle, još nekoliko mjeseci, po mojoj procjeni, ćemo imati ove dionice. A onda samo na burzu. Na burzi, naravno, čitav svijet je otvoren. Znamo koliko burze, burze rade problema. Problema? Prometa! I rade i probleme isto. Da, nekim ljudima zagorčaju život kada padne dionica. A neki se obogate i budu, budu, ovaj, vrlo sretni. A, 2018. godina je nama jedna startna godina. Kompanija je puno toga napravila, ostvarila i kompanija ide naprijed sa nama ili bez nas, a mi želimo i volimo biti dio ove kompanije. Dio ovoga velikog projekta koji će nam osigurati jednu bezbrižnu budućnost, koja će pomoći našoj djeci da lakše stasaju, da si lakše riješe stambeno pitanje, da si riješe neke osnovne stvari pa i velike stvari u životu. A možda i naše djece nastave naš put i budu radili zajedno sa ovim investicijama. Jer u Skyway osim prometa, izgradnja pametnih gradova, bit će tu mnogo toga, bit će tu toliko novih projekata, bit će interesantni stvari gdje ćemo i naš zarađeni novac moći ponovo reinvestirati na više strana i malo potrpati u više košara, što ja mislim da je uvijek pametna stvar. Evo, od mene toliko za večeras, tri minute smo prekardašili i ja se nadam da niste svi zaspali, možda neko stavi neki smajlić ili neku jedinicu, peticu. Znam da ne možemo svakome udovoljiti, ali evo, dobrovoljno radimo, to trudimo se da bude sve u najbolje da dobijete pravovremeno sve informacije. A evo, jedva čekam da se vidim sa mojim prijateljima u Subotici u srijedu, a kasnije i u Osijeku. A toko ljeta ćemo se družiti na webinarima kada budu sve te silne vrućine. Pa ako budemo i na moru negdje od 8 do 9 sati možemo uzeti mobitel pa poslušati makar prvi 15-20 minuta novosti. Želim vam svima ugodnu večer, želim vam da se odmorite, uvijek mi je lijepo sa vama. Znam da slušate i hvala vam što postojite i puno uspjeha vam želim i ugodnu večer. Doviđenja i laku noć. Hvala, hvala Vesna.